Dobar dan svima. Dan žena prije svega je dan kada se borimo za ženska prava. I u tom smislu, s obzirom na današnje društveno-povijesne okolnosti, potrebno je ponovo razmotriti položaj žena na tržištu rada. Stoga ću ovim povodom kao predsjednica Odbora za ravnopravnost spolova predložiti nekoliko zakonskih izmjena i dati nekoliko drugih prijedloga da se unaprijedi ženski položaj na tržištu rada. Ako govorimo o jednakosti žena na tržištu rada, prije svega potrebno je poći od sebe samih. Dakle, prvo treba raditi na jednakosti u državnim i javnim institucijama. U tom smislu potrebno je napraviti reviziju sustava klasifikacija radnih mjesta u državnom i javnom sektoru, odnosno u sustavu platnih razreda, i onda tim povodom donijeti upute za uvođenje spolno neutralnog sustava procjene i klasifikacije radnih mjesta. Što se tiče realnog sektora, nakon toga mogu se donijeti plan i upute za realni sektor. Međutim, na realni sektor ne može se na takav način vršiti pritisak, ali se nešto može učiniti u javnom i državnom sektoru. Druga stvar na koju se želim osvrnuti je kakva je situacija na tržištu rada i kako se na njemu snalaze žene poduzetnice. Poznato je da su one u teškoj poziciji u odnosu na muškarce, pogotovo kada se govori o usklađivanju privatnog i poslovnog života. Stoga statistika pokazuje da je manje od 1 od 3 poduzetnika žena, pogotovo kada govorimo o ICT sektoru. Da bi se njima olakšao pristup tržištu rada i da bi se uopće ženama omogućilo da budu poduzetnice, treba istaknuti da je izmjena Zakona o doprinosima bila štetna za poduzetnike od početka, a osobito za žene poduzetnice, jer propisuje da direktor tvrtke mora biti zaposlen na puno radno vrijeme. Poduzetnice koje imaju malu djecu rade cijele dane, ali efektivno ne rade 8 sati. U tom smislu trebalo bi poduzetnicima visinu doprinosa koje trebaju plaćati definirati u skladu s visinom prihoda njihovih poduzeća. Kada govorimo o ravnoteži između poslovnog i privatnog života, upravo je to ono područje na koje se žene najviše žale i koje im onemogućava jednaki pristup tržištu rada. Stoga, povodom Dana žena, kao predsjednica Odbora za ravnopravnost spolova, radnog tijela Hrvatskog sabora, osjećam osobitu dužnost da ovim povodom nešto konkretno učinim kako bi se unaprijedio položaj žena na tržištu rada. Budući da sam dio zakonodavnog tijela, predložit ću nekoliko izmjena Zakona o radu koje će ići prema tome da žene imaju bolji položaj na tržištu rada. One se odnose na sljedeće izmjene. Predložit ću da se poslodavac mora omogućiti roditeljima koji imaju djecu do 12 godina i skrbnicima djece do 12 godina fleksibilne uvjete rada radi pružanja skrbi. Također, predložit ću zakonsku izmjenu, ako radnici zatraže fleksibilno radno vrijeme, da im se ne može radi toga otkazati ugovor o radu. Nadalje, ono što sam najavljivala od početka svoga mandata, predložit ću izmjenu Zakona o radu, takozvano pravo na diskonekciju, odnosno pravo da ono vrijeme koje protekne nakon vremena koje je Zakon o radu propisao kao radno vrijeme, više nije radno vrijeme i u tom slučaju radnik ne podliježe obavezama iz radnog odnosa. Dakle, imajući u vidu da je ova pandemija donijela velike promjene u našim radnim okolnostima i da mnogi danas rade od doma, što je osobito teško za žene, jer još uvijek živimo u društvu gdje je velik teret kućanstva i briga za djecu upravo na njima, ovo pravo na diskonekciju trebalo bi ženama omogućiti da ne moraju biti non-stop dostupne svojim poslodavcima i da se, čak i ako rade od doma, mogu u privatno vrijeme doista posvetiti onim stvarima koje one žele. One će također pozitivno utjecati i na sve ostale zaposlenike. I ono posljednje što ću predložiti je načelo jednake plaće i kod rada kod kuće, odnosno obavljanja izvan sjedišta poslodavca ili mjesta rada. Dakle, kao što možete primijetiti, ove zakonske izmjene odnose se na to da se
ženama omogući lakši pristup tržištu rada, da one ne budu diskriminirane zbog toga što imaju i djecu za koju se moraju brinuti, a uz to paralelno rade, i da imaju pravo na razdvajanje poslovnog i privatnog života i da mogu kvalitetno uskladiti ta dva aspekta života, a onda i dati svoj doprinos na tržištu rada. Kao i svaki puta do sada, osvrnut ću se i na privremenu statistiku Ministarstva unutarnjih poslova koja se tiče nasilja nad ženama. Komparativna analiza 2020. i 2021. godine, kada govorimo o kaznenim djelima među bliskim osobama u Republici Hrvatskoj, ukazuje na sljedeće. Kada govorimo o ubojstvima, imamo porast od 6 ubojstava 2020. do 8 ubojstava 2021. godine. Imamo također i porast pokušaja ubojstava, 18 2020. i 25 2021. godine. Imamo porast i tjelesnih ozljeda, 1055 2020. i 1142 2021. Imamo porast i teške tjelesne ozljede, 135 2020. i 154 2021. Rastu također i prijetnje, raste i dalje nasilje u obitelji. Dakle, kada govorimo o kaznenim djelima među bliskim osobama u Republici Hrvatskoj, nažalost nije zaustavljen negativan trend rasta kaznenih djela među bliskim osobama u Republici Hrvatskoj, a koliko su te brojke ozbiljne, treba sagledati da bi se to ustanovilo i ovo prethodno razdoblje gdje je u vrijeme pandemije kazneno djelo nasilja u obitelji raslo čak 40%. Taj trend nije zaustavljen, nego nasilje nastavlja rasti. U tom smislu potrebno je imati adekvatan i hitan institucionalni odgovor. Ovisi o tome hoće li se nastaviti ova situacija s pandemijom, treba osnovati krizni stožer koji će se baviti prevencijom povećanja obiteljskog nasilja i alocirati materijalna sredstva za njegov rad. Nužno je ukazivanje i na alternativne mogućnosti dojavljivanja nasilja, kao što to čine Francuska i Španjolska u suradnji s ljekarnama. Nisu dovoljna dnevna izvješća u kalendaru obiteljskog nasilja, potrebna su nam javno dostupna tjedna i mjesečna izvješća, jednako kao izvješća koja pružaju komparativnu analizu najmanje u odnosu na proteklu godinu, kako bismo ranije mogli uočiti negativne trendove i raditi na njihovom suzbijanju. Zbog načelnog pada prekršajnih, a povećanja kaznenih prijava, važno je i pažljivije stručno analiziranje dostupne statistike s ciljem odgovora na pitanje učinkovitosti sustava. Imajući u vidu da je oko 90% izrečenih kazni tek uvjetno, treba osigurati transparentno praćenje sudskih procesa, njihovog trajanja i presuda s ciljem poticanja učinkovitosti pravosuđa. U konačnici, povodom Dana žena, želim podsjetiti da se ljudi prvenstveno dijele na nasilnu devijantnu manjinu, oko 0,3% stanovnika Republike Hrvatske, i nenasilnu većinu, a tek onda na muškarce i žene. Na čelu saborskog odbora za ravnopravnost spolova borit ću se za stvarnu zaštitu svih žrtava nasilja, koja nikada neće ići prema negaciji nametnutih društvenih uloga, ali ni prema njihovom nesvjesnom potenciranju, kao što je sada slučaj. Naime, govor o ženama isključivo kao žrtvama nasilja afirmira njihovu rodno stereotipnu i potlačenu ulogu i reproducira patrijarhalni obrazac ponašanja u kojem je opće prihvaćeno, što je korak do normalno, da su muškarci rođeni nasilnici, umjesto da se bori protiv njega. U tom smislu, ono što želim istaknuti je da borba za ravnopravnost spolova nije rat spolova, nego borba za približavanje spolova zajedničkom objavom rata protiv nasilja i svih ostalih anomalija koje priječe ostvarenje pravednijeg društva u cjelini. Hvala vam.